je sve skupa dobro završilo, da su sve službe koje su bile uključene u deaktivaciju i neutralizaciju ove protugradske mine odradile sve prema zacrtanim planovima u skorijoj budućnosti, iako smo pronašli još jedno minsko eksplozivno sredstvo na gradilištu ceste D403 i naravno da će i mediji i svi stanovnici biti obavješteni o uklanjanju i te naprave. Naravno, radi se o puno jednostavnijem zahvatu nego o ovome što se danas dešavalo u samom središtu Rijeke. Praktički je 500 stanovnika evakuirano iz svojih domova, 15 njih našlo je svoj privremeni dom u dvorani Mladosti. Na adekvatan način ponašali tokom današnjega dana i pratili sve upute stožera civilne zaštite. Evo, mina je uspješno neutralizirana, opasnost je prevladana i možemo se vratiti, ja bih rekao, svakodnevnim aktivnostima i svakodnevnom životu nakon uspješno provedene akcije. Hvala još jedanput svima. Detaljnije će naravno o samoj akciji govoriti ostali prisutni na ovoj press konferenciji. Hvala. Pratili naše sve aktivnosti oko uklanjanja ove mine. Zahvala isto građanima koji su bili strpljivi, koji su iskazali kooperativnost i suradnju i postupali po našim uputama. Sada je to pomoglo da se ova operacija završi i iznad planiranog. Stručnosti i stručnosti su rekli da bi to trebalo tako i tako i stožer civilne zaštite grada Rijeke je preuzeo koordinaciju svih aktivnosti na uklanjanju i neutralizaciji mine u suradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova. Konkretno aktivnosti su počele, odnosno jučer u večernjim satima, kad se počela evakuacija, odnosno preregulacija prometa u gradu Rijeci. Tijekom noći se odrađeno, tako da smo jutro u 6 sati bili spremni, odnosno uspostavljene su sigurnosne zone u kojima nije bilo više kretanja stanovništva i moglo se je rano zorom čim se razdanjalo krenuti u akciju izmještanja mine. U luci Rijeka, nakon toga imamo prve izvide da bi vidjeli čemu se uopće radi. Izvidima smo utvrdili da se radi o vrlo opasnom eksplozivnom sredstvu, znači MD53, koji sadrži 690 kg eksplozivita, što je ekvivalent od 1200 kg TNT-a. Odluka struke je bila da je jedini način da se ta mina izmakne iz luke Rijeka, jer sve ostalo bi bilo preopasno kako za infrastrukturu, tako i za građanstvo grada Rijeke. Evo, ja ću samo izraziti dvije stvari. To je prije svega zadovoljstvo uspješnim okončanjem operacije. To zadovoljstvo ću iskazati na način da vidim zbog visoke razine profesionalnosti svih službi koje su participirale u ovom našem stožeru, koji je intenzivno zadnjih 10 mjeseca pod nama radio na pripremi, jer zapravo čin danas je samo jedan mali završni dijelić cjelokupne operacije koja je trajala, pa mogu reći, više od 2 mjeseca zadnjih intenzivno.